Dragi prijatelji istine i draga braćo i sestre, ukućani vjere, dobrodošli svi zajedno na naš posebni program, na ovaj YouTube kanal Udruženih istraživača Biblije i ove subote uvečer nama Sveto pismo jasno uči, serija biblijskih govora koju smo dakle, počeli prošle subote. Ja ću ponovno samo ukratko objasniti koja je zapravo svrha ove serije biblijskih govora. Nama se to pismo jasno uči. Naime, dugo godina, u razdoblju znači od 1879. do 1916. godine, tokom koje je znači izlazila prvobitna ili izvorna Sionska stražarska kula, časopis istraživača Biblije, čiji je glavni urednik bio pastor Charles Taze Russell. Na drugoj stranici, dakle, tog časopisa se nalazila ova rubrika koju upravo vidite na svojim ekranima sa naslovom Za nas Biblija jasno uči. Mi smo u našem prvom govoru prošle subote, dakle, počeli sa ovom prvom izjavom vjere, da je crkva hram živoga Boga. Pa smo onda, dakle, obradili temu crkva i rekli smo da ćemo razmatranje u vezi hrama ostaviti za danas. Znači, tema današnjeg drugog govora, tema koju razmatramo, jeste hram Boga živoga. I samo da kako spomenem, ja vjerujem da većina od vas dobiva redovito na vaše kućne adrese časopis Svanuće, koji je danas jedini doktrinarni slijednik, ponovit ću još jednom, jedini doktrinarni slijednik prvobitne Sionske stražarske kule, koju ne treba miješati, dakle, sa časopisom Stražarska kula kojeg danas izdaju Jehovini svjedoci koji, dakle, apsolutno nema ama baš nikakve doktrinarne veze. Ni, dakle, u smislu doktrine, a također ni u smislu prakse sa, znači, ovoga onim prvobitnog časopisa Stražarska kula i, dakle, sa dijelom koje i dan danas mi kao istraživači Biblije, dakle, vršimo. Za one od vas koji žele znati više o toj razlici između znači istraživača Biblije i Jehovinih svjedoka, jer nažalost koliko god da smo snimili materijala na ovom YouTube kanalu, naši prijatelji i dalje, dakle, nažalost brkaju ovoga te stvari i poistovjećuju nas sa Jehovinim svjedocima. I vas evo zaista pozivam koji želite, slobodno dakle, na ovom YouTube kanalu, na našoj playlisti, pronađete seriju govora Pastor Russell i Jehovini svjedoci. Tu smo snimili seriju od 8 dijelova, gdje se dakle navodi 8 velikih, ogromnih razlika između istraživača Biblije i Pastora Russella i dakle suvremene organizacije Jehovinih svjedoka. Evo, pozivam vas sve koji ste možda novi na ovom YouTube kanalu, a dakle, ovoga, kažem, obično ljudi nekako miješaju nas sa njima, ovoga, pa slobodno pogledajte, dakle, ovoga, tu seriju da vidite koje su onda te razlike. A mi ćemo, dakle, preći onda na naš današnji govor, Hram Boga živoga, znači drugi govor po redu u ovoj seriji. Najprije ćemo se, naravno, pomoliti. Aba Bože naš i Oče svemogući, tebi se sada želimo obratiti u ovoj molitvi. Raduje nas evo da smo i ove subote uvečer zajedno, da možemo razmatrati tvoju riječ i da možemo onda vidjeti u kom smislu je crkva hram živoga Boga, tvoj hram, u kom smislu, kako se to uklapa u tvoj plan. Mi te molimo, Oče, podaj nam svojega duha, pomozi nam to razumjeti, tako da vidimo kako možemo se još bolje uklopiti u, dakle, taj opis i biti dio tvoga plana, Oče, i svega onoga što ti, dakle, namjeravaš učiniti.
Nek bi nas tvoj duh sada vodio u tom razmatranju i tvoj blagoslov nek bi počinu na svim krotkim, poniznim, iskrenim tražiteljima istine. Za njih te posebno molimo i uvjereni smo, Oče, da ako ih ima, a vjerujemo da ih ima, da će glas dobrog pastira sigurno dopriti do takvih i da će ga oni prepoznati, Oče, i da će se odazvati pozivu da mu iziđu u susret, Oče, da dođu k njemu, da dođu na goru Tvoga kraljevstva i da, dakle, budu jedni od tih Tvojih dragulja koje Ti sada u ovo vrijeme pripravljaš, Oče, u svojoj slavnoj namjeri. Sada te molimo ovo sve u Kristovo dražesno, ljupko i presveto ime. Amen. Dakle, braće i sestre, prijatelji, naslov ovog drugog govora večeras jeste Hram Boga živoga. Ja vas pozivam da me pratite u vašim Biblijama, da najprije pročitamo ključni tekst za ovaj govor, a on se nalazi u 1. Korinčanima 3. poglavlje. Dakle, otvorimo 1. Korinčanima 3. poglavlje, čitamo 16. redak. 1. Korinčanima 3. redak 16. Ne znate li da ste hram Boži i da duh Boži prebiva u vama? Braće i sestre i dragi naši prijatelji, u biblijskoj uporabi izraza hram koji se primjenjuje na Kristovu crkvu imamo vrlo smislenu simboliku koja nam pomaže jasnije razumjeti božansku namjeru da blagoslovi cijelo čovječanstvo kroz crkvu. Simbolika preuzima svoje značenje iz Božjeg odnosa prema predodžbenom Izraelu. Prvo, u vezi sa tabernakulom ili šatorom od sastanka u pustinji, to je bio privremeni aranžman, a kasnije kroz hram koji je podigao Salomon. U vezi sa šatorom koji je Mojsije dobio upute da ga sagradi, Gospodin Bog svemogući je rekao ovako, možemo to čitati u knjizi Izlaska. Dakle, Izlazak, 29. poglavlje, redak 43. Izlazak 29, redak 43. Kaže, i ondje ću se sastajati i sa sinovima Izraelovim. To je također bilo točno kasnije u vezi sa hramom. To je bilo mjesto susreta između Boga i Izraela. Govoreći o ovoj predodžbenoj lekciji hrama, Sveto pismo nam daje dvije primjene. Jednu na pojedinačne članove crkve sada, a drugu na proslavljenu crkvu sa onu stranu zastora. Obje ove primjene temelje se, braće i sestre i prijatelji, na predslici. Jer je bila priprema, imali smo znači u predslici pripremu pojedinačnog kamenja za hram, kao i dovršeni hram koji je napravljen spajanjem ovog kamenja. Kao što vrijedi za sve materijalne stvari, kada se koriste kao simboli ili predslike duhovnih istina, primjena nije savršena u svakom pogledu. Na primjer, u slučaju antitipskog kamenja, znači u ispunjenju te slike kamenja, koje se sada priprema za formiranje tog veličanstvenog duhovnog hrama, većeg hrama Božjeg, Gospodin Bog svemogući
postupa sa svakým od nich kao sa chrámom. Čak i dok se priprema svaký od nich za údio u velikom chrámu budúčnosti. To naravno nije vriedilo za kamenie, koje je tvorilo predočbený chrám. Iz tog razloga sam rekao da primjena nije savršena u svakom pogledu. Baš kada riječ o toj pojedinačnoj primjeni simbolike hrama, znači na pojedince, a koju je Pavao upotrebio, on je to naime napisao, evo možemo to zajedno čitati u 1. Korinčanima 6. Dakle, 1. Korinčanima 6, u recima 19 i 20. Dakle, tu je napravio primjenu simbolike hrama na svakog pojedinca. Dakle, 1. Korinčanima 6, reci 19 i 20, gdje kaže: što, zar ne znate da je vaše tijelo hram Duha Svetoga koji je u vama, kojega imate od Boga, te niste svoji, jer ste cijenom otkupljeni. Stoga proslavite Boga u svome tijelu i svome duhu koji su Božji. I vas molim, obratite pažnju na naglasak koji apostol stavlja na razlog zašto nas se smatra hramom Božim kao pojedince. Koji je razlog? Ste vidjeli ovdje u retku 20. Stoga proslavite Boga. Ste primijetili? Bog ne prebiva u svom narodu da bi nas proslavio, braćo i sestre i prijatelji. Ne, nego da bi kroz nas on bio proslavljen. Eto zašto nas se onda kao pojedince smatra hramom Božim. Obratite, molim vas, pažnju i na apostolove riječi u 19. retku. Kažete, niste svoji. Ako smo po Kristu dovedeni Bogu i predstavili smo mu se kroz potpuno posvećenje i on nam je dao svoga duha, trebali bismo shvatiti, dragi moji, da pripadamo Bogu. I stoga bismo trebali biti potpuno posvećeni njegovoj službi, kao njegov hram. Sudeći prema promatranju i iskustvu, čini se da je ovo jedna od najtežih lekcija za gospodinov istinom prosvjetljeni narod, kojeg trebaju u potpunosti shvatiti tu istinu, tu lekciju. Samo poznavati gospodina Boga svemogućeg, kako nam se otkriva kroz božanski plan vijekova, je tako divno, znate, da postoji sklonost osjećati da je ovaj zanos radosti koji dolazi kroz spoznaju istine kraj našeg poziva od Boga. Da je to zapravo cilj konačni, ali to nije tako, braćo i sestre, ne. Mi smo pozvani sa svrhom. A ta je svrha koja? Danas Bog koristi kao svoj kanal blagoslova za druge. U konačnici za cijeli svijet. A simbolika hrama je, vidite, upravo jedan od gospodinovih načina da ovu istinu utisne u naša srca i umove. Svako vjerno, posvećeno dijete Božje, za njega je hram, kraljevska rezidencija, tako reći, gdje se može susresti s drugima
i dati im svoje blagoslove, Božje prebivalište kroz duh. Kako je dragocjena ta misao! Kako je velika snishodljivost našega Boga da tako iskazuje čast svojim izabranima koji vjeruju i uzdaju se u njega i potpuno su posvećeni njegovoj volji i službi. Iako je Bogu drago koristiti svakog potpuno posvećenog sljedbenika učitelja kao hram, čak i sada, dobro je imati na umu, braćo i sestre i prijatelji, da smo također u procesu pripreme kao kamenje, kao živo kamenje, koje će se koristiti u veličanstvenom hramu budućnosti. Klešu nas i poliraju u velikom Božjem kamenolomu, a okolina je daleko od veličanstvene. Crkva je u sadašnjem životu, kao i njezin gospodin, necijenjena u svijetu i progonjena. Ali ovo je, dragi moji, okruženje najprikladnije za postizanje božanske namjere u nama. Rezanje i poliranje kamena u pripremi za njegovo mjesto u građevini sugerira kušnje, da, teška, oštra iskustva kršćanina, koja ga po Božjoj providnosti oblikuju za posebno mjesto u hramu za koje je pozvan. Ako to imamo na umu, to će nam pomoći da podnesemo sve što može doći, od radosti ili tuge. I svima nama, znate, braćo i sestre i prijatelji, svima nama treba mnogo oblikovanja i mnogo poliranja. Dobro je to isto imati na umu i u našem međusobnom ophođenju kao braća i sestara, našem međusobnom druženju. Dok gledamo drugo kamenje koje gospodin Bog svemogući oblikuje za mjesto u svom budućem hramu, može biti teško vidjeti bilo kakvu ljepotu u njima. I znate kako oni nas gledaju, tako je i s nama. Ali važno je što? Važno je da je sve izabrao gospodin Bog svemogući i da on na njima radi. To je važno. Nastojimo dakle jedni u drugima vidjeti nešto od onoga što vidi gospodin Bog. Na taj ćemo način moći surađivati sa gospodinom u pomaganju jednim drugima, a ne protiv njega, optužujući i osuđujući našu braću. Kao što je sa različitim članovima Kristovog tijela, tako je i sa kamenjem u duhovnom tom većem hramu. Naime, Bog svakoga postavlja na bilo koji položaj koji njegova mudrost odredi da je najbolji. Čitamo u 1. Korinčanima u 12. poglavlju, u 18. retku u vezi toga. Dakle, 1. Korinčanima 12, redak 18. Ali sada je Bog udove svakog pojedinog od njih postavio na tijelu kako je htio. Ponavljam, tako je i sa živim kamenjem u antitipskom, tom većem duhovnom hramu. On nije čak niti otkrio kakav će to položaj biti, barem ne za jako puno kamenja. Pobjednicima u jednoj od sedam crkava iz Otkrivenja, gospodin Isus je ovako rekao u Otkrivenju 3. poglavlje, otvorimo Otkrivenje 3 u 12. retku.
Otkrivenje 3, redak 12. Kaže, onoga koji pobjeđuje učinit ću stupom u hramu svojega Boga i odande van više neće izaći. Sumnjamo je li ovo obećanje namijenjeno identificiranju točnog položaja bilo kojeg od gospodinovog naroda u tom veličanstvenom budućem hramu. Međutim, apostol Pavao nam govori u poslanici Efežanima u drugom poglavlju, recima 20 do 22, da je Isus glavni kamen temeljac u ovom duhovnom hramu koji se sada gradi. Prema psalmu 118, 22. stih, Isus se također naziva kamenom glavom koju su graditelji odbili, odbacili. Bilo bi teško odrediti koji kamen u temeljima obične zgrade treba smatrati glavnim ugaonim kamenom. A bilo bi još teže razumjeti kako bi kamen temeljac također mogao biti kamena glava. Je li tako? Miješanje ovih dvaju misli sugerira da je vjerojatno željeni simbol građevine u obliku piramide. U takvom slučaju lako možemo vidjeti zašto bi graditelji odbacili glavni kamen, jer ne bi odgovarao nigdje drugdje u građevini, razumijete? Naravno, samo bi majstor graditelj znao mjesto koje će taj kamen zauzimati. Isus je bio odbačen. Zašto? Jer Izrael, dakle oni koje je gospodin Bog svemogući koristio da ga pripremi i iskuša, nisu poznavali plan građevine, kako ga je projektirao božanski arhitekta. Pa su zato odbacili, nisu vidjeli kako se on uklapa u to, pa su ga zato odbacili, Mesiju. Ali kakvo će veliko veselje nastati kad on bude priznat kao glavni? Zamislimo si to. Imamo tu tri biblijska navoda koja bih htio da pročitamo. Prvi je iz Mateja 21, Matej 21, redak 42. 21, redak 42. Kaže, a Isus im je rekao, zar nikada niste čitali u pismima kamen koji su, to je taj kamen pokrovni, jel? U stvari, jel? Kamena glava. Kaže, kamen koji su graditelji odbacili. Kaže, taj je postao ugaoni zaglavnjak. To je gospodnje djelo i čudesno je u našim očima. Naravno, na koncu će i oni to morati priznati i sigurno kako li će to veselje, kao što smo rekli, tada biti. Drugi navod imamo u Marku 12, redak 10. Marko 12, redak 10. Kaže, a niste li čitali ovo pismo? Kamen koji su graditelji odbacili postao je ugaoni zaglavnjak. Ta kamena glava, je. I Djela apostolska 4, redak 11. To je treći navod. Djela apostolska 4, redak 11. Kaže, ovo je kamen koji ste vi graditelji odbacili, a koji je postao ugaoni zaglavnjak. Či kamena glava, jel? Činjenica da se taj uzglavni kamen u ovom veličanstvenom velikom duhovnom hramu također naziva i glavnim kamenom temeljcem sugerira što, braće i sestre i prijatelji? Sugerira da se ova građevina podiže na nebu, a ne na zemlji. I da smo mi kao živo kamenje ugrađeni u njega prema Filipljanima 3, redak 20, revidirana verzija, i Kološanima 2,
redak sedmi. Možemo i čak i pročitati Kološanima 2, redak 7. Kološanima 2, redak 7 kaže: u njemu ukorijenjeni i nadograđeni, vidite, i učvršćeni u vjeri, kako ste poučeni, obilujte u tome sa zahvalnošću. Ja? To također znači da su utjecaji pod kojima smo oblikovani, braćo i sestre i prijatelji, da se prilagodimo zaglavnom kamenu nebeskog porijekla. To nemojmo zaboraviti. Dok su alati koji stvarno oblikuju naše karaktere za mjesto osmišljeno za nas u Božjem hramu, razna životna iskustva, gorka i slatka, svima njima upravlja glavni graditelj koji nas oblikuje da budemo dio tog divnog hrama kojemu je Isus i glavni kamen temeljac i kamena glava. Neka bismo, dragi moji, vjerno surađivali sa glavnim graditeljem tako što ćemo i dalje misliti na ono što je gore na nebu, a ne na ono što je dolje na zemlji. Evo ovdje u Kološanima, ako niste zatvorili, u trećem poglavlju, u prvom i drugom retku, čitamo, dakle Kološanima 3, reci 1 i 2, kaže: ako ste dakle uskrsnuli s Kristom, znači ako ste nova stvorenja u Kristu, jel, odjete u novosti života, kaže, to je figurativno uskrsnuće, tražite ono što je odozgo, gdje Krist sjedi s desna Bogu. Priklanjajte se onome što je odozgo, ne onome što je na zemlji. U vezi sa predodžbenim hramom, izvještaj nam govori da su kamenje i drvena građa bili pripremljeni unaprijed na izvjesnoj udaljenosti od samog mjesta gradnje, znači od mjesta gdje je hram bio podignut, i doneseni na gradilište gdje su sastavljeni bez zvuka čekića. Možemo o tome zajedno čitati u Prvoj Kraljevima 6, znači Prva Kraljevima, 6. poglavlje, 7. redak. Kaže ovako: a dom, kad je bio sagrađen, bio je građen od kamena, zapazite, koji je bio pripremljen prije nego je bio donesen ondje, tako da se ni čekić, ni dlijeto, ni bilo kakvo željezno oruđe nije čulo u domu dok se on gradio. Ispunjenje ove predslike ili antitip ovoga je što? Da se klesanje i poliranje pojedinačnog kamenja hrama obavlja dok su sveti još sa ove strane zastora. Također je tijekom ovog pripremnog doba mjesto koje će svaki od njih zauzeti u hramu određeno od strane majstora graditelja. Ovo, kao što je prikazano u predslici, ostavlja dijelo prvog uskrsnuća i proslavljenja crkve sa njezinim gospodinom vrlo tiho. Dijelo koje se odvija nezapaženo i nepoznato, nečujno, svima onima ostalima, znači osim onih koji su u njega neposredno uključeni. Ovo je, dragi prijatelji, braće i sestre, jedan od razloga zašto svijet nije svjestan onoga što se upravo sada događa. Ali sam gospodinov narod nije u tami. Mi smo svjesni značaja vremena u kojima živimo.
Mi znamo da su usnuli sveci već uskrsnuti i da su se pridružili nebeskim redovima. Mi također znamo da rad na pripremi posljednjeg kamenja još nije dovršen. I zahvalni smo što još uvijek postoji prilika da budemo jedan od tih kamenova i da budemo postavljeni u taj veliki duhovni hram u posebnoj niši za koju nas pod božanskim vodstvom Gospodin Isus priprema. Zasigurno je, braćo i sestre, ovo blagoslovljena nada. I dok s nestrpljenjem očekujemo da zauzmemo tako veličanstveno mjesto u božanskim pripremama za blagoslov svih naroda, imajmo na umu da kako bismo postigli tako visoki položaj, moramo biti podložni svakoj kušnji koju Gospodin dopušta i moramo biti vjerni svakoj prilici koja nam se pruža da surađujemo s njim, da radimo zajedno s njim kako bismo i htjeli i činili po njegovoj volji, kao što piše u Filipljanima 2, redak 13. Budimo, braćo i sestre, stoga budni, bojeći se, baš kao što piše, evo to možemo zajedno i pročitati u Hebrejima 4, u prvom retku, Hebrejima 4, redak 1. Kaže, bojmo se stoga da se ne bi dok ostaje obećanje o ulasku u njegov počinak, nekome od vas učinilo da je nedostatan. To bi zaista bilo jako, jako žalosno. Kada je predodžbeni hram bio podignut, uslijedila je vrlo dojmljiva ceremonija posvećenja. Nalazimo opis o tome u Prvoj Kraljevima, cijelo 8. poglavlje. I također druga ljetopisa poglavlja 5. do 7. Bilo je velikih demonstracija radosti u vezi sa ovom službom posvećenja hrama, jer se izraelski narod radovao ovom dokazu da se Jehova, njihov Bog, udostojio prebivati s njima. Jedna značajka obreda ili te ceremonije bilo je to što su svećenici iznijeli kovčeg saveza sa gore Sion i postavili ga na mjesto u hramu pripremljeno za njega. Dok je kovčeg iznošen, leviti su pjevali ili opjevali to, vjerojatno su pritom pjevali neke od Davidovih psalama, koji su po nadahnuću izgleda bili napisani baš za tu priliku. Vjeruje se da je jedan od njih, psalam 136. Evo ja sam molim da otvorimo taj vrlo zanimljivi psalam kojeg su znači leviti tom prilikom najvjerojatnije pjevali. Ima nešto posebno u tom psalmu, jedna posebna značajka. Naime, tema toga psalma je često ponavljani izraz kojeg možda evo i sami vidjeti čim taj psalam otvorite, jer milosrđe njegovo traje zauvijek. I to se onda opetovano ponavlja kroz taj psalam. Jer milosrđe njegovo traje zauvijek. U ovom izvanrednom stvarno psalmu saznajemo da je pogibija faraona i njegove vojske u Crvenome moru, kao i uništenje drugih koji su se suprotstavljali Bogu u drevnim vremenima, bio izraz božanskog milosrđa, braćo i sestre i prijatelji. Zamisli si to. Ja prije tako nisam na to gledao, da je to bilo za njih izraz božanskog milosrđa. Zašto? Pa bilo je za njih tada bolje da tada umru i da budu
dionici Božjeg milosrđa u vrijeme obnove svega, radije nego da nastave svoj grešni put prema dolje. Svačate, u tom smislu je onda bilo tada bolje za njih da tada umru. To što se ova tematska pjesma o Božjem milosrđu, to je isto jako važno istaknuti, dakle to što se ova tematska pjesma o Božjem milosrđu treba koristiti prilikom posvećenja predodžbenog hrama, dodatno potvrđuje činjenicu. Koju činjenicu? Da se veći hram, duhovni, antitipski hram, Boži, posebno priprema da bude kanal Božjeg milosrđa prema cijelom svijetu čovječanstva, braća i sestre. Ta Božja kuća, Božji dom u kojoj će on susresti i blagosloviti sve narode na zemlji. Neprepoznavanje ove božanske namjere kroz crkvu ostavlja mnoge vjerske denominacije, crkve, skupine i organizacije u gotovo potpunoj tami u pogledu pravog Božijeg plana. Radujmo se, dakle, braćo i sestre i prijatelji, u blaženoj istini da je crkva hram živoga Boga, njegovo osobito djelo. U međuvremenu, naravno, klesanje, oblikovanje i glancanje posvećenih vjernika, kako i piše, ako se opet vratimo, dakle, na ovu prvu izjavu vjere, onda imate drugu izjavu, ako pogledate zajedno sa mnom, još samo da kratko napomenem, dakle, opet kažem, to je izlazilo u, znači, izdanjima prvobitnog časpisa Stražarska kula, Glasnik Kristove prisutnosti, kojeg je izdavao brat Charles Taze Russell, on je bio glavni urednik do 1916. A nakon toga, znači, jedini doktrinarni slijednik tog časopisa je časopis Svanuće i na poleđini tog časopisa Svanuće, kojeg većina od vas, ja vjerujem, prima na svoje adrese, imate tu istu, znači, taj isti popis tih kratkih izjava vjere. I vidite onda ova druga izjava, kako glasi druga izjava? Što se u međuvremenu događa? Kaže da se u međuvremenu nastavlja klesanje, oblikovanje i poliranje posvećenih vjernika u Kristovo djelo pomirenja i kada posljednji od tog živog kamenja izabranog i dragocjenog bude bio spreman, veliki graditelj će ih sve dovesti k sebi kroz prvo uskrsnuće i hram će biti ispunjen slavom i biti će mjesto sastajanja Boga i ljudi tijekom milenija. Prema Otkrivenju 15, reci 5 do 8. Zasigurno je ovo, braćo i sestre, zaista veličanstvena nada, nada koja bi nam trebala dati snagu da izdržimo svu bol i poteškoće koje bi mogli biti potrebne da bi nas se pripremilo za ostvarenje te nade. A ta je nada još blaženija. Jer zašto? Jer se ne odnosi samo na našu vlastitu nagradu su nasljedstva sa Isusom, već i na prednost koju ćemo imati kao dijelovi tog slavnog budućeg hrama, da budemo sastajalište Boga i ljudi, mjesto sastajanja Boga i ljudi tijekom milenija, kao što smo čitali u ovoj drugoj kratkoj izjavi vjere. Evo, braćo i sestre i prijatelji, došli smo do kraja i ovog drugog govora. Moja zaista iskrena želja i molitva je neka Gospodin doda svoj blagoslov na misli koje smo razmatrali.
Ivo, na kraju bih opet želio, kao i prošli puta, vas pozvati da nam se slobodno obratite za, dakle, besplatne primjerke časopisa Stražarska kula od 15. travnja 1908. godine. Cijeli časopis je bio, dakle, posvećen toj temi o crkvi, ima naslov Crkva Boga živoga. Neki od podnaslova kaže Crkvena korporacija nepoželjna, tri pogleda na crkvu, prava crkva, crkva prvorođenaca, kršćansko zajedništvo, prava crkva, a ne sekta. Usporedba o lažnim ovčinjacima je vrlo interesantan dio članka. Izađite iz nje, narode moji. Kao i način na koji se to može učiniti kako bi se postalo članom prave crkve, Kristove crkve. I dakle, pozivam vas također da nam se javite isto tako za časopis Svanuće, koji dakle, možete dobiti besplatno na vašu kućnu adresu, kao i primjerak Biblije za one od vas koji možete još imati svoje primjerke. Dakle, trenutno nudimo besplatno najnoviji prijevod Biblije na hrvatskom jeziku, to je verzija Kralja Jakova, revidirano izdanje, pa evo, oni od vas koji nemaju, mogu nam se slobodno obratiti. Sada će biti upravo na ekranu pokazano, dakle, u završnom dijelu ovog programa, kako i na koji način možete dobiti ove publikacije.